Dobar dan, dobro nam došli na još jednu šetnicu kulture Federalnog ministarstva kulture i sporta. Pozdravljam vas u ime Federalnog ministarstva kulture i sporta, ministrice Vojsavljević koja danas ne može nažalost biti s nama, također šalje srdačne pozdrave i želim da prije svega predstavim današnje naše goste, a to je Kulturno-umjetničko društvo Biser i Bjelašnice iz mjesne zajednice Šabići, Trnovo, općina Trnovo. Bjelašnico, ne bi te voljela se ni samu tebi. Hvatajte se djevojke i s naše da igramo ono ko